Da ste ljudi, ja ću vam danas pokazati kako da napravite stranicu na YouTube-u, odnosno Facebook stranicu. Prvo što će vam trebati, vi ćete ući na svoj Facebook, evo ja sam ušao na moj. I sada stisnete ovdje, ovdje će vam imati i ovo. Samo stisnete na pravi stranicu. I sada ćete imati ovdje ovako. Vidite, ovo ovdje, sve. I vi stisnete ovdje, tu. Ja ću napisati vidite, sada idite ovdje. Ovdje. Minuta 6 tutoriali. Sada stisnete započnite stisnete i sačekate malo i sada vam je ušlo ovdje. Vi ćete sada vi sada kliknete preskoči i ovdje stisnete, odnosno upload from computer. Evo ovu, ja ću da dodam ovu. To je ovo fotografija. Vidite, ta. Vidite. To je ta fotografija. Idete sljedeća. I sada idete ovdje. Opet preskoči. I vi ste napravili ovu Facebook stranicu. Idete sljedeća. Sviđa mi se. Sljedeća. I evo. Vi ste ovo sve uradili. Samo stisnete ovdje. Ili ovdje. Izaberi fotografiju. Ne. Fotografiju. A kako da dodate fotografije? Uđete na Minecraft slike. Tu. Evo ja ću ajde ovu da dodam. Ok. Sada samo ćete uzeti, provučete ovdje i trebalo bi da vam se postavi ova stranica, odnosno slika stranica. Imate sliku, ali kada bi htjeli da uđete u nju, imat ćete je ovdje. Ja imam 1, 2, 3, 4 stranice, to bi bilo dobro. A kada bi htjeli nešto da stavite ili pitanje, samo ćete staviti ovdje. Kliknuti tu i fotografija, video snimak ili ovdje jubilej i ovdje 100 otkaži događaj. Otkaži idete status, ovdje pišete tu. Ja ću sada da objavim. Ovdje nek bude uskoro. Uskoro tutorial. Please,
materijal. Pozdrav se. I stisnete samo objavi. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!